nastavak na ovu našu temu sastanka. Imali smo temu vrlo ozbiljnu, a vezanu za obrazovna reforma. Ovdje su sa nama predsjednici i predsjednice, članice i članovi udruga proisteklih iz Domovinskog rata, sa našim doktorom Fuchsom, sa svojim suradnicima, doktor Ante Nazor, ravnatelj Memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata Vukovar. Ono što ćemo od ove prigode pa nadalje, u prigodama kao što su veliki datumi Dana domovinske zahvalnosti, pobjede Dana hrvatskih branitelja, evo sad u prigodi Dana sjećanja na žrtvu Vukovara, Škabrnje, Slunja i drugih datuma u godini, ćemo prakticirati da u Ministarstvu hrvatskih branitelja, evo u ovom prostoru hodniku, postavimo izložbe naših mladih domoljuba, naše djece, i da kroz njihove radove dobijemo povratnu informaciju, dobijemo tu sliku kako naša djeca, kako naši mladi vide i sa kolikim osjećajem se oni osvrću na Domovinski rat. Smatram da je to jako važno i omogućiti svim djelatnicima i našeg ministarstva, ali i svim onima koji dolaze ovdje da steknu taj dojam i tu povratnu informaciju koliko smo kao društvo prenijeli na njih ono o čemu smo malo prije govorili, a govorimo o obrazovnoj reformi. Iznimno mi je zadovoljstvo da je sa nama gradonačelnik grada Slunja, kolega Jure Katić, negdje mi se tamo, tu mi je. Naša učiteljica, gospođa Janja Smrzlić, kojoj se zahvaljujem, učiteljica povijesti, i ovdje ćemo vidjeti dijelo njenih učenica i učenika. Vas troje sam uspjelo doći. Vi ste sad prvi srednje. Dakle, ovo su radili dok su bili u 8. razredu osnovne škole Slunj. Pa, zaista mi je zadovoljstvo kada je u početku ovog našeg projekta, naime moram vas upoznati da smo danas u Hrvatskom saboru otvorili izložbu ratnih fotografija Vukovar 1991. godina u prigodi Dana sjećanja na žrtvu Vukovara, Škabrnje. Sutra je Dan sjećanja na žrtvu Slunja. Sutra je obljetnica pada Slunja, okupacije Slunja i strašno velikih žrtava tog područja Republike Hrvatske. Tako da, evo, kroz ovaj naš simbolični pristup i prikaz ovih radova koje su djeca iz svoje duše prenijela na papir i koje će trajno ostati zabilježena, doprinosimo očuvanju i svijesti o Domovinskom ratu, a posebno ohrabreni time što to govore djeca koja tada nisu bila rođena i što je ovo rezultat rada njihovih roditelja, njihovog okruženja, a ponajviše naših učitelja, učiteljica povijesti. Stoga evo, čestitam vam na ovome što ste napravili, zahvaljujem što ste napravili, pa evo molim vas nekoliko rečenica. Ministre, hvala vam lijepa. Ja sam učiteljica povijesti i radim u jednom najljepšem mjestu na svijetu, to je Slunj. To naše mjesto je zbiljan kroz povijest pačeno, mučeno i osobito mi se dojnio taj Domovinski rat koji nam je nametnut, gdje smo svi zbiljan bili izmučeni, osobito roditelji od ove djece. Tako da evo, jednostavno sebi sam dala zadatak da ja neću to samo kroz knjigu raditi. Sve generacije od Oluje do danas, kako smo se mi vraćali, svaka generacija je radila ovu izložbu. Na svoj način, oni su to doživljavali, oni su razgovarali sa svojim roditeljima, s babama, s didovima, sa cijelim selom, tako da u ovaj projekt uključeni su zaista bili svi. A nešto osobno moram reći, osobno za moje učenike, da mi je ovo bila jedna posebno draga generacija, ne smijem reći, da me ne bi ko prijavio u ministarstvu, do jedan učenik je imao 5 iz povijesti. Evo, cijela generacija prvi put kroz moj rad. Bravo. Ne mogu, mislim, zbiljam su me obuzele emocije, milo mi je da vas vidim, dragi branitelji.
Da nije bilo vas, mi nikada Slunja vidjeli ne bi. Ova djeca ne bi bila rođena u Slunju, evo srca vam se zbiljam zahvaljujem. A zamolila da vidim ovdje i povjesničare, da malo više vremena, malo više mjeseci posvijete Domovinskom ratu, trebao bi nam biti svetinja. Za sve nas, za našu djecu, da se to ne zaboravi i da se nikada ne ponovi. I za sve nas u buduće, i evo, vidim i ministra moga, prepoznajem, tako da evo ja sam zahvala, ne bi željela više govoriti, dala bi riječ mojim dragim učenicima, ovako šta je uopće volim ih previše. Šta je recimo značajno kad su djeca radila? Ovdje ćete vidjeti Cvitović u Domovinskom ratu, Lađevac u Domovinskom ratu, Furjan u Domovinskom ratu. Dakle, djeca su iz svog sela sa svojim roditeljima, sa svojim susjedima razgovarala o Domovinskom ratu. Najiskrenije, najčišće. Ja mislim da bi mi svi odrasli trebali ovo svi dobro pročitati, vidjeti što njihove dušice govore o svemu tome. Hvala lijepa. Marija, Marija, daj molim te reci svim ovdje, njezin tata, željela bi da ispričaš kratku priču o svome tati, to tvoj tata zaslužuje. Nek su oni čitali, ne? Dobro, ima, Oni su svoje emocije prenijeli na svoje radove, je li tako? I na tome vam čestitamo.